Poštovanje, Valter ovdje. Dobrodošli na moj kanal. Danas radimo istarski kapuz. Potrebno nam je papar u zrnu, suhi začin, puno češnjaka, domaći pešt, kobasica na istarski način, ili ti ga domaća istarska kobasica, kako ko ima doma, svinjska rebra i potrebno nam je goveđe meso, goveđa rebra ili šta god vam se sviđa. I najvažnije, kapuz. Treba nam lovorov list. 2 lovorova lista. Ja ga imam doma u vrtu, a vi možete kod susjeda ići ili šta ja znam gdje ćete naći u dućanu. To dobro operete i to je to. Ogulite 2 kumpira, ovako ko ja. Češnjak na sitno narezati. I idemo sad složiti. Na dnu posude posložimo lijepo kapuz. Pokrijemo cijelo dno lijepo ovako. Obilato, slobodno. Dodamo malo česna, ne sve, znači 1 prstokvat ili 2, ovako kao ja. Rasporedite po cijeloj površini. I onda slažemo meso. Kobasice. Možete ovako slobodno uz rub, pa ćemo u sredinu staviti svinjsko i goveđe. Dodamo kumpire. Dodali smo papar. Rasporedili smo još malo češnjaka. I sada dodamo pešt. Ovako na male grudice rasporedimo sve po cijeloj površini. I onda dodamo preostali kapuz. Sve iskoristimo, lijepo popunimo cijelu površinu. Je dobar. Ovaj kapuz je fenomenalan. Od nonice smrkata. Odličan. 1000 riječi govori. Dodamo preostali češnjak. Lovorov list. Suhi začin. Jednu dobru žlicu jušnu, slobodno. I pešt. Opet na grudicu, ovako rasporedite po cijeloj površini. I to sve skupa kasnije prelijemo sa vodom. Poklopimo. I vatru na najjače. Kad proključa, vatru smanjimo i to treba da se kuha 3 sata. Treba dobro da se raskuha. Podlijemo sa maslinovim uljem, slobodno pola deca ovako ko ja. I pustimo da kuha. I negdje pred sami kraj, dovoljno ovako malo provjeri da li je to sve skupa kuhano. Ja sam otprilike pola sata prije ovako malo provjerio. Da se ovi začini sa vrha sjedine. Nije potrebno posudu miješati, samo prodrmati. Dovoljno je protresti malo. Eto tako. I zadnjih 10 minuta slobodno pojačite vatru. Da se to još malo bolje raskuha za kraj. Kako lijepo miriši. Ne mogu vam opisati, ovo je fantazija. I dragi moji prijatelji, nakon 3 sata kuhanja, istarski kapuz je gotov. Hvala vam puno na gledanju. Njam, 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 njam.